Poštovani gledatelji, dobra večer. Već punih 17 godina njegov ga besprekoran vokal, suverenost u izvedbi i originalnost u scenskoj pojavi izdvajaju iz svih stereotipa i osiguravaju mu status zvijezde. U bogatoj diskografiji se pohvaliti s 13 diskografskih izdanja, a kao vrhunski vokalni i glazbeni mentor već godinama iz svojih štičenika izlači najbolje. Hoće li tako biti i s Rokom Blaževićem koji na Eurosongu pjeva upravo njegovu pjesmu, će nam moj večerašnji gost, glazbenik i pjevač, Žak Houdek. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, dobro večer. Hvala na pozivu. Evo, još dva dana do rokova nastupa. Večeras uh. neposredno nakon ove emisije gledamo i prvu polufinalnu večer Eurosonga. Što očekujete? A, ne očekujemo ništa, ali se nadamo. A, vjerujemo. To je, mislim, ključna riječ. Vjerujemo. Zaista vjerujemo. Nije, a, nije to ona nekakva suluda a, samouvjerenost to je baš ona prava, neka iskonska vjera jednih u druge, cijelog tima, našeg dream tima u roka, u pjesmu. Tako je bilo od prvog dana, još kako smo odlučili aplicirati na Doru sa rokom, sa tom pjesmom, nekako za nas nije postojala ni jedna druga. Uz svo dužno poštovanje časnoj konkurenciji, bilo je tu fenomenalnih nekih rješenja, ideja, što uvijek cijenimo, naravno, ali nekako je nama naša bila ono uh -huh. najbolje I, i sa puno nekog entuzijazma smo išli na, na doru, tako idemo i sada. Znači ne očekujemo ništa, spremni smo na sve, uh -huh. ali idemo, idemo po prvo mjesto pa ako bude i neko malo manje, nema veze. A ako budemo posljednji barem ćemo znati da smo časno ovaj posljednji sa nečim što smo vjerovali i, uh -huh. i od čega nećemo ni u tom slučaju ne znam odstupiti ili odustati ili oprati ruke. Evo. Uh -huh. Imate iskustvo Eurovizije prije dvije godine. Osvojili ste tada vrlo dobro 13. mjesto. To je bio jedan najbolji rezultata u zadnjih deseta godina. Što je po vama najvažnije? Pa da, 13. mjesto je u konačnici bio da, Jedan od najboljih rezultata posljednjih deset godina. Nije da me to nešto veseli. Ja bih radio da smo mi u top pet ili, uh -huh. ili makar u top deset. Mislim da mi to možemo. Uh -huh. Samo treba sustavno ovaj, tu priču graditi. Treba uvijek nekako imati neki iskonski koncept. Ja neću, ne bih volio puno pametovati jer neki će reći, a ah, eto, omaklo mu se jednom, pa sad on misli da je popio svu pamet svijeta, ali, ali doista nekako i u karijeri i u životu i kroz ovaj posao koji nije posao. On je neki, neki pravi poziv ajmo reći. Uvijek sam nekako imao stav da sam, da sam ovdje u glazbi u dobru i u zlu. I da sve što radim mora imati neki iskonski uh, moment, da ne smije biti uh, strateški. Ta strategija nekako uvijek ubija kreativnost. Uh, Naravno da negdje je, je postoji nekakav plan možda. Možda se on može nazvati nekakvom umjetničkom strategijom, jel? Ali u svakom slučaju za, za ono što je moj dojam, što je moje moj, moj mišljenje, da za Eurosong i za dobra plasman na Eurosongu treba imati koncept, treba imati glavu i rep. Uh -huh. ne, može, ne možete imati samo dobru pjesmu i dobrog izvođača, jer puno je dobrih pjevača, puno je sjajnih pjesama, ne znači da su skupa dobar spoj. Jel tako? Uh -huh. Nekad je uh, u, u takvim nijansama, ovaj, uh, s, na takvim nijansama se lome uh, stvari. Naprosto treba imati iskonsku priču. Meni je odmah sa rokom bilo sve jasno. Aha. i kakva je to pjesma i kako on tamo otprilike treba izgledati ja sam naravno to sve uh, raspravio i sa rokom i sa cijelim našim timom i sa timom stručnjaka koji su uključeni kao vanjski am ja reći, Aha. naši suradnici ali uh, uvijek smo se držali te nekakve iskonske ideje tako je bilo i sa mnom prije dvije godine Aha. kad sam uh, ja predstavljao Hrvatsku ono pitao sam se ok, s čim da ja idem uzimajući sve svoje osobine Aha. i glazbene i i kao čovjeka u obzir jel s čime da ja idem a da ne, ne osramotim našu hrvatsku da, da to bude na ponos da, i, da, i da ostvarimo čim bolji rezultat da skrenemo pozornost na sebe evo to je. Uh -huh. to je ono međutim to je jedan veliki show biznis to je jedna velika mašinerija yeah. uh, koja prati cijelu priču i zna se da je i to lobiranje na neki način bitno da baš se uh -huh. ne događa ništa slučajno Jesmo li mi tome dorasli? Nismo. E, nismo. Premali smo, nažalost, e, dosta smo neprimjetni. E, to je jedan od glavnih razloga zašto sam ja prije dvije godine pjevao ovaj, u dvije role. E, Naprosto sam pomislio na koji način da skrenem pozornost na našu malu Hrvatsku. To je o, sada čisti domoljub iz mene u stvari bio. Aha. Na koji način da u nedostatku nekakvih ogromnih milijuna novaca ili ne znam, veće zemlje ulažu i veći novac. I to su veliki timovi, ne znam, u delegacijama zna biti po 30-40 ljudi. Nas je obično 8 do 12. Ali to ne znači da, da mi ne možemo osvojiti bolji plasman ili, ili čak i pobjediti. Ja još uvijek mislim da sva lobiranja ovog svijeta i sav novac ovog svijeta ne mora biti Uh, uh, naravno da pomaže, ali ne mora biti razlog uspjeha na Eurosongu. Mislim da se može, to je dokazala uostalom i MyFan cijela kampanja koja je bila osmišljena, uh, mi smo sve kompenzirali na kreativnosti, ono što nismo imali možda u nekim financijama i tu smo, tu smo stvarno bili zahvalni HRT-u na, na toj jednoj velikoj uh, podršci i, i, i vjeri uh, i jednoj jednom, jednom umjetničkoj slobodi koju su, mi, koju su mi dali, meni i mom timu. Uh, koju smo, nadam se, evo, vjerujem, opravdali. Tako da i ove godine idemo sa tim istim nekim postulatima. Imamo, uvjeren sam, najboljeg pjevača na Eurosongu. Ja sam preslušao sve pjevače. Doista je roko jedno pjevačko čudo. Mislim da i vjerujem opet ne zato kao je moja, el, nego zato što nekako u tom cijelom kontekstu ta pjesma The Dream ima jednu poruku koja nadilazi neke trendove, univerzalna je, malo je čak, ja bih rekao, staromodna kao što je i roko, malo retro. Uh -huh. I malo vuče onaj neki nekadašnji eurosong velikih balada, dugih držanih tonova. Mislim da bi to moglo jako probuditi u ljudima neku emociju, uh -huh. za razliku od većine pjesama koje su moderne, jako nekako prisutne sada su u trenutku. Uh -huh. On ima tu jednu neku patinu nosi sa sobom. Tako da, uh, upakirano u cijelokupni naš umjetnički ovaj nastup i dojam, mislim da možemo uh -huh. dobro. Zanimljivo je, kako uh, unatoč novim trendovima YouTube u digitalnim platformama, Euroson kao jedan televizijski prijenos ima svoje vjerne fanove i on je nepokolebljiv. To je jedan od najgledanijih šova ja. na svijetu uopće. Kako to tumačite? On je pomalo sav retro, ali je ipak spektakl koji je jako, jako gledan. Pa da, evo, usporedbi sa Superbolom koji, ovaj, kažu, čujem da ima oko 100 milijuna gledatelja, u prosjeku Eurosong uh, ostvaruje i do 200. Da. Uh, kako to tumačiti? Pa mislim da e, prije svega Eurosong ima i e, on se prilagođava vremenu. E, ako po pogledate posljednjih pet godina, to je doista jedan dobar pop festival. Znači, tu, e, prije deset ili dvanaest godina tu je bilo jako puno etna. E, pa onda jedan period prije toga je bilo doista jako puno nekog treša, ako to možemo ovaj, opće nazvati tako. Znači, bilo je, on, on, on prolazi kroz nekakve faze, isto tako, valjda, kako tržište diktira, kako se trendovi mijenjaju, tako se Eurosong prilagođava. Ja bih rekao, ali posljednjih godina, evo i godinu prije mene i... I kad sam ja bio i godinu iza, pa i ove godine, to je jedan festival dobrih, dobrih pop pjesama u najširem smislu, gdje stvarno ovaj, ona gledaš konkurenciju i misliš si, da, da. Nema više prisutno, niko to baš ne shvaća više tako olako, mm -hmm. svi se stvarno trude donijeti ono najbolje što imaju na stoli, jel? Mm -hmm. Evo, predlažem da se posjetimo kako je to bilo prije dvije Aha. godine kada ste vi bili, ovaj, pa da vidimo, malo da poslušamo te divne pjesme. Evo, krasno je sjetica ove, ove divne pjesme malo ćemo se još kasnije vratiti ovim sad recentnim zbivanjima kao Eurosonga i, i Roku. Zanimljiva je vaša karijera, evo kao, sad ste kao pop pjevač koji je ono, na vrhuncu nekakve svoje karijere došli cvano i do Eurosonga, ali zapravo vaši profesori kroz vaše školovanje glazbeno koje je zavidno su navijali da vi krenete smjerom opernog pjevanja. To malo ljudi zna. Da, eh, pozdrav moj. Viktorija Badra, moje profi koja me ovaj, sa šesnaest godina u stvari preuzela i dugi iz godina sa mnom radila upravo na tome da ja postanem operni tenor. Srce je tijelo drugačije, što reći. Ja mislim da je ipak moja profa to s godinama prihvatila. Ona je meni velika podrška. Na svim većim koncertima uredno je prisutna. Naravno, uvijek iskomentira to što radim i... Mislim da je zadovoljna, ja se nadam i nekako da sam joj na ponos. A to da je ovaj, ostalo to onako nepreželjeno, negdje vjerojatno je u nekom mm -hmm. kutku srca. Pa i kod mene uvijek se pitam šta bi bilo, kad bi bilo, da je bilo. Ali očito nije trebalo biti. Srce je vuklo na ovu stranu uh, popa i, i svega što proizlazi iz popa. Uh, mm -hmm. Tako da meni nikad mi ne može biti žao, Jasta. ne mogu žaliti za nečim što je, što je moje srce htjelo. Danas radite sa mladim ljudima. Uh, što je bilo vama najteže u početcima karijere? Uh, jeste li vi imali mentora kao što vi danas recimo mentorirate roka? Hmm, pa u tom smislu nisam. Uh, m, baš dobro, mogo bi mu to neki put ovako naviti na nos. Uh -huh. <laughs> e, da sam ja imao tako neko vodstvo. Nisam. Iako je bilo naravno kolega koji su pružili ruku. Uh, I to je ono što me, što me držalo. Uh, nikad neću zaboraviti dragog, premilog pre vinka ocu koji je prvi me pozvao. Znači ja sam otpjevao svoju prvu pjesmu Čarolija na prvoj dori 2002 i u roku nekoliko dana je organizator njegovog koncerta zvao da Vinko me želi ugostiti. Uh -huh, ja sam mislio uh -huh. su oni zabunili. Vinko je prepoznao taj Vinko tenor. Vinko je prepoznao da. odmah i, i kasnije sam godinama smo se tako voljeli, nažalost premalo družili. Onda je on uvijek znao reći, ma, ma ti ko da si, ko da si moj, ko, uh -huh. ko da si moj sin. Nekako me svojim doživljavao. Ove, jako sam mu bio drag. E, bilo je tu još kolega da nekog ne izostavim vana, recimo, on e, isto tako na početcima nekim našim e, kad kažem našim mislim i na neke moje kolege iz e, moje generacije, iz Ivana Kindle recimo, vana je bila tako je pruža ruku nina, e, e, da sad nekog ne bih izostavio puno legendi naše glazbene scene e, koji su rekli ono dobrodošao. Tako da u tom smislu je bila bilo je podrške, bilo je savjeta, ali nekakvog vodstva mentorskog, to je upravo ono što ja želim sa Rokom postići. Želim, vidim u njemu nekog možda mladog sebe, odnosno vidim u njemu nekakav potencijal koji je možda i veći od mene u tim godinama i ne bih htio da gubi vrijeme. Zaista ne bih htio da gubi vrijeme na nekakve stvari na koje sam možda ja, ne znajući, izgubio okay. vrijeme. Želio bih da čim prije grabi čim većim koracima prema čim većem uspjehu i... Mislim kad bi možda jedan dio mojih kolega napravio istu stvar uh -huh. i kad bi svako od nas uzeo po jednog uh -huh. uh, mladog uh, izvođača glazbenika u kojeg stvarno svim srcem vjeruje, uh, sa svojim iskustvom da ga onako nekako gurne, uh -huh. uh, da mu da podršku. Pa evo, uh, iz, iz tog jednog osjećaja da... Da nešto, Vrati. da, da nešto ovaj, vratimo ovoj sceni uh -huh. i da možda je učinimo malo boljom nego što trenutno je. Evo, Uhum. Međutim, bi ta, ta metoda vlastite kože i ta životna uhum. škola je ipak neprocijenjiva. Ono što čovjek sam nauči ti usponi i padovi, to je ono što, što, što nas jača. Drugim rječima, ne možete kompenzirati neko iskustvo koje i ti mladi ljudi moraju steći na vlastitoj koži. Pa svakako je. U, upravo su to glavni, ovaj, neću reći prijepori, ali, ali ajmo reći razgovor između a, a, mog menadžera Mihovila i, i, i mene a sada i rokovog menadžera, gdje ja stalno imam potrebu onako roditeljski roka zaštiti, zaštiti do svega. Da. A Mihovel kaže ne, on mora znati sve što se događa. Dobro, loše, svaki dan na koji način se borimo na, na, za njega, za nas, tako da ovaj, Mihovel je sigurno u pravu. E, jeste li ikada vi, recimo, u nekim teškim trenucima karijere bilo je tu i uspano je padlo, razmišljati da odustanete, da dignete ruke od svega, da to možda Kako nije vaš ne. put. Kako ne, milijun puta. E, ja sam čak i imao jednu veliku pauzu, jedan veliki um, zračni džep možda um, u, u karijeri tamo 2012. pa skroz do 2014. Um, gotovo dvije i po godine me nije bilo nigdje. Um, Šta se dogodilo? Dogodilo se da sam privatno se nekako naslagalo i nataložilo jako puno uh, problema jako puno izazova koje ja godinama nisam stigao uh, razrješavati uh, smješkajući se u kameru i radeći svoj posao pokušavajući se izdići iz nekih privatnih uh, sfera koje svi mi imamo je li tako to je jedan život kojem isto tako treba posvetiti ogromnu, ogromnu, pažnju i, i ulog. A kada radite ovaj posao, onda vas će se često i ne pita mm -hmm. baš puno. Samo te melje, ovaj tempo i putovanja i jedno ludilo koje je prisutno. Naprosto sam došao do, do trenutka kad sam rekao ja to više ne mogu. Ja moram uzeti pauzu koja ne znam koliko će trajati, koliko god da traje, što god da se dogodi ako se sve što sam gradio sruši, nek se sruši. Ja sam morao spasiti nekako svoju uh, privatnu situaciju. Hvala Bogu, jesam. Um, nakon čega sam se u stvari vratio na poziv uh, Marije Nemčić i, i, i The Voice-a. Često puta kažem da sam toliko zahvalan uh, produkciji The Voice-a i, i HRT-u na, na pozivu u Voice projekt jer ja bih možda još bio doma. Uh -huh. um, Zadivljujuće za je ono što... Moj život je glazba. I ja sam rekao u glazbi sam u dobru ili, ili zlu. Ali vjerujte mi da to nužno ne znači da ja moram biti uh, u centru i u fokusu pozornosti. Uh, to ne znači da ja moram biti na naslovnicima, to ne znači... Ja, postoji milijun načina na koji se čovjek može baviti glazbom. Jer ja se doista glazbom bavim radi glazbe, ne radi toga da ja budem mm. prvi na ljestvicama. I u tom nekom kontekstu ja sam siguran da će mi još barem uh, sto puta doći da odustanem od ovoga nečega što se zove estrada, što se zove uh, uh, nekakav show business, rekli ste, jel? Uh, i, i, I sigurno će mi doći puno puta da potražim drugačiji alternativni način da se bavim glazbom. Vjerujem da ću uvijek ostati u glazbi. Mm -hmm. uh, mentoriram mlade ljude, izuzetno uživam u tome. Znači, uh, ja, ja volim scenu, ja volim publiku, ja volim koncerte, ali meni vam to nije baš najbitnije. Nekako okay. ja ja ne moram, ja doista ne moram stalno biti u fokusu. Uh -huh. Ne moram biti prvi. Nije mi presudno. Presudno mi je da to što radim bude čestito i nekako da ostavi nekog lijepog traga i da danas sutra ovaj, budem na ponos djeci, unucima. Da, da ostavim nešto iza sebe. Ljudi kažu ono, pa ja, čovjek je stvarno bio top. Da. Evo, uh, da vidimo u čemu je taj čovjek bio to. Pogledat ćemo baš svi vi i vidjet ćemo kako neki uh, ajme, glazbeni ajme. uzori, ali i, i mladi ljudi komentiraju ono što radite. Ja se sjećam jedne godine, pa bilo je to na, na, malo dalje tamo u prošlost, kad je tek počinjao, kad je tek klijao, recimo tako, meni je Ivica Krajač, koji je uređivao programe u labirintu Dubrovačkom, rekao Tere, sreo sam jednog pjevača, ja sam plakao kad sam čuo njegov glas. Pazi, Ivica Krajač, koja ima iskustvo glazbeno koliko god hoćeš. On je, kaže, i Tere, ja sam plakao kad sam čuo njegov glas. Veni, čekaj malo, kako se zove on? Žak. Ima, ima sve. Ima od tehnike, boje, fraziranja, kontrole glasa, emocije, on, on stvarno može sve odpijati što postoji na ovom svijetu. Um, on je ono, baš idol, ono kad se te, neko trebaš ugledati u hrvatskoj pjevački, to je definitivno žak. Kao umjetnik je on mene fascinirao. On je meni fascinirao tim, tim fantastičnim dijapazonom njegovog vokala, koji je inače prekrasan. Dakle, on ide od gore, skoro bih rekla, od, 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 od onih visina da, sasvim tenorskih, do baritonskih dubina. To se skupa radi s jednom vještinom a, nevjerojatnom. Ja, stvarno je fascinantan. On je osvojio prvi voice, ako se ne varam, kad Nina Kraljić pobjedila, ona je bila u njegovom timu. I on je stvarno imao najveći tim i te godine. Sad druge godine se pokušavam sjediti ovaj, je on pobjedio, jel njegov tim pobjedio, nisam siguran. Ali, pa mislim, jednostavno, kad se on okrene nekom kandidatu na voice mislim da je to svima ono najveći, bio najveći uspjeh i najveće očekivanje. I odličan je pedagog i zna što radi, on je, je školovan pivač, to se vidi. imaš i, i čovjeka koji je pedagog koji sjajno odgaja mlade talente. Ja bih silno voljela da mu se da više prostora da da iznijedri te mlade ljude koji su dobri, koji su vrijedni. Jer ima svašta u tom tom svijetu. Ima svašta, baš svašta. Treba moć znati izabrat i to što izabereš to ob, obličiš u nešto dobro, u nešto kvalitetno, u nešto, daš mu repertoar koji nije svaki dašnji tralala, nego baš pjesme. Ono, da se, da se čuje glazba, da se čuje, da se osjeti ta umjetnost, recimo ovaj mali koji ide, na, ne znam nikako, roko mali, tako je. To je dijete, on ima 18 godina ili koliko, 18. Ali on je od njega napravio jedno zrelo stvorenje izvukao je iz njega sve što taj roko ima. To je umjeće. To je I kad je on u koncu prikazao roka u punom svijetlu, e, pjesme njegove, dobro, ja bi makla ta krila, to mi dobro. Ali, ja slušam njega kao pjevača. On ima jedan diapozon, ja isto sam impozantan. To je čovjek koji je dečko mladić, koji ima, po meni, jednu vrlo blistavu ovaj, budućnost. Dao Bog da tako bude. Čuli smo, vidjeli smo tu našu ja. divu glazbenu. Hvala, hvala, srce mi se ovaj topi kad čujem tako, tako te prekrasne riječi. Mislim, šta reći? Um, to je, to, evo vrijedilo je, vrijedilo je zapravo sve ovo što radiš raditi na taj način da kad dobiješ ono potporu takvih veličina onda, je, onda to sve stvarno ima smisla. Mi smo doista i, i prijatelji, ja mogu to reći ono, sa ponosom da imam ovakvu priju <laughs> i prijatelj dobro to su uh, onako neke zvijezde koje traju to su ljudi mm -hmm. koji su zaista ostavili trag e, zapravo evo neki odlaze poput olivera koji je neprežaljen šta mislite danas o našoj estradi kakva je nekakva situacija mm -hmm. je li pamtimo bolje dane pamtimo i bolje dane sigurno pa nekada je to uh, bio gospodski posao jel nekako su smo svi te izvođače gledali kao nedostižne uh, gospodje, gospodu sa televizije, sa nekim dužnim respektom, uvažavanjem. Danas je to možda malo manje, pa ljudi trebaju ovaj, prisutno, jel? pa ljudi moraju dobro razabrati. Međutim, evo, ja ću vam reći iskreno, meni je teško govoriti za druge. Ja se još uvijek osjećam nekako kao gospodin, jer sam to odlučio tako raditi. Uh, naprimjer, ja angažmane ne radim na način da neko za mene zove, probija, lobira. Ja angažmane radim isključivo na poziv. To je nešto što sam naučio od uh, naše jedne jedinstvene Josipe Lisac. Ona je rekla, samo kad me neko isključivo traži, sjeti se mene, želi mene, onda ja dolazim. Znači, tu ja naravno gubim jedan dio poslova, gubim ja, ali to je za mene ispravno. Želim ostati gospodin u svakom kontekstu. Uh, ne prihvatiti svaki angažman, ne prihvatiti svaku emisiju, ne, ne nužno biti sve prisutan svo vrijeme. Jel? Um, naprosto, i, onda me imam osjećaj tako ljudi doživljavaju. Ja, na primjer, nisam nikad u životu doživio na ulici neko neugodno iskustvo ili šta ja znam. Zato što ja mislim da ipak nikoga nisam uh, ni uvrijedio svojim djelovanjem, nego uh, sve generacije me nekako doživljavaju od klinaca koji me izuzetno vole, zahvaljujući mom dječjem projektu koji, koji sam nekako njima posvetio, uh -huh. do starijih generacija ono koje me redovito na ulici zaustave, valjda u meni prepoznaju upravo to nešto starinsko, taj neki štih, taj neki štih nekog, ajmo uhum. reći uvjetno rečeno, ovaj, prošlog vremena kada uhum. su pjevači morali pjevati. Jel? Tako da ovaj, ja se osjećam kao gospodina ostatak uh, estrade. Mislim, tu je, Tu ima za svakoga po Ajmo reći to tako. Da, a kako komentirate recimo taj nekakav glazbeni neukus koji se pojavljuje? činjenica je da, da ovaj, sve više imamo taj taj, taj cajka stil, recimo A, to da, tako. Da. Mislim, jednostavno je to najslušanije pa, vam... čak i u Hrvatskoj. Negdje se usput izgubila dobra, zabavna pop glazba. Mislim da je pop glazba upravo na, u, u najnezavidnijem položaju. Baš kao, je, kao što je zabavna glazba bila prije jedno 20 godina, 25, kada se počela gasiti. Mislim da je sada ista situacija sa pravom pop glazbom. Pod pop mislim znači, nekakvim mainstreamom, onim što, što mi znamo jako dobro što je pop. Sada se, da, cajke pod krinkom popa u stvari sa jednom maskom serviraju i onda se to negdje izjednačava, a to nikako ne bi, ne bi trebalo biti tako. Međutim, gledajte, ukusima se ne raspravlja. Narod traži ono što narod traži. I ja ne mogu nikako i nikada uprti prstom u nekog reći zašto ti slušaš ovo ili ono. Ja samo mogu reći da u svakom glazbenom stilu postoji dobro i loše. Nebrojene su kolege koje cijenim iz narodne glazbe. Isto tako, puno ih je u popu koji baš i ne vrijede. Tako da, ne treba tu ovaj, biti isključiv. Treba, treba pokušati slušati, osluškivati i nekako tražiti kvalitetna rješenja u kojem god su ona glazbenom žanru. Jel? E, ja imam respekt za sve ljude koji rade ovaj posao kvalitetno dobro, koji žele ovaj, ostaviti nekakav trag za sebe, no. e, a, ne, a ne onako brzo potezno. A ovaj dio o kojem vi pričate, mislim, je malo, tu vam malo fali žalosti društvene odgovornosti kod nekih izvođača, kod nekih e, menadžera, producenata, a pa čak i autora neki puta. Gdje se stvarno ide ono, predaleko pre se zagazi i, i ne pitamo se da, da ipak neki naši klinci gledaju te spotove, neki naši, neke naše nove generacije odrastaju na nekim vrijednostima, samo pomićemo taj jedan, mislim da trebamo malo uključiti tu neku svijest, društvenu odgovornost, osjetiti da, i, da, da smo svi mi ovdje u stvari koji jesmo dio te industrije glazbene, u stvari odgajamo neke nove, nove generacije uh -huh. e, najdraže mi je kad čujem joj pa i Beyoncé isto ima ne znam e, u Badiću je u spotu pa da Beyoncé je pjevačica kakva se rađa jednom u 300 godina ja, ja na njenom spotu taj Badić uopće ni ne doživljavam kao neku prijetnju jer ona pjeva uh -huh. a ti koka ne pjevaš da e, treba napraviti distinkciju iz, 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 oko tih stvari znači uh -huh. Ja često puta znam tako malo piknuti. Ne zato što ja volim provocirati. Ajme meni, otkud? Ovo je bila malo autoironija. Ovo je bila malo kao Žak se skinuo za potrebe snimanja editorijala. Pa stalo sam se skinuo u Badić. To je to. To je na se niste libili izafrkavati na svoj račun. I zapravo niste ni negirali činjenicu da se borite s kilogramima. Danas ali, više nego ikad. Ali, s druge strane, ste pomaknuli granice i učinili publiku tolerantnom i na različitosti, jer zašto bi pjevač morao da. biti unificiran? Je. Znači, namestnuli ste se svojim glasom. Kako se rekli. danas prema tome te, odnosite? Tu te dvije strane. Jedna je ta da ja svaki ponedjeljak uđem u ring sa svojim kilama, oko četvrtka izgubim bitku, Aha. a onda opet u ponedjeljak krećem i nikad ne odustajem. Zašto? Zato što e, nećemo se lagati. Teško je. Teško je biti težak. Teško je koljenima, teško je... Teško je putova, teško je raditi ovaj posao. Zdravstveno je teško. A, s druge strane, ovo što ste rekli da sam možda potaknuo na, na razmišljanje da a, ne treba svako ko pjeva biti maneken. Na to sam opet ponosan s druge strane. Da, da, odmah da raščistimo tu, tu situaciju. Ja nisam nikada, nikada poželio promovirati debljinu kao nekakav pozitivan trend. To nije bila moja namjera. Moja namjera je bila kad sam došao do te prilike ustvari da se bavim glazbom bilo je ono uh -huh. hoću li ja sad ganjat svoj san ili ću ja se zaključat u sobu i čekat da ja smršam ne znam, smršajem, skinem neke kile postanem ono u skladu uh -huh. sa očekivanjima industrije ma neću idem srce me ono vodi i idem ja sad to ovaj sebi da e, omogućiti I publika vas je nagradila upravo to ja sam valjda postao neka iznimka koja potvrđuje pravilo u, u poslu u kojem je imperativ izgledati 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 do te granice da evo danas imamo jedan, jednu drugu krajnost jel tako gdje ljudi po, počinju ličiti jedni na druge <laughs> ovaj ja sam nekako se izdvojio, da, i, i, opet sam ponosan na to, zato što ja sam drugačiji na taj način, neko drugi je drugačiji na neki drugi način i svi smo mi uh, danas zadovoljni sa sobom drugi dan malo manje, htjeli bi ovo ili ono ili uh, uvijek neke fantaziramo, a u stvari smo takvi kakvi smo najbolji i trebamo samo ono, slijediti srce i i, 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 raditi ono što, što na kraju nam je Se... Tako je, tako je. Kakve poruke, recimo, mladim ljudima, ovim žirima u kojima sudjelujete Aha. dajete na toj temi neki su mentori čak sugerirali nekim natjecateljima u nekim sjećam se formatima da smršave pa da se vrate u to smatram u to smatram vrhuncem nepristojnosti to za mene nije može kada preuzmeš kandidata kao mentor pa onda u četiri oka neke stvari se mogu raspraviti uvijek se mogu neke stvari razvijati, nadograđivati, ali kad sjediš u tako jednom žiriju to nosi jednu veliku odgovornost i ti moraš prije svega ljudima ja se trudim referirati pjevački, odnosno evo zvijezdano, što su oni donijeli uh, profesionalno na toj nekoj razini, jer mislim da su ljudi došli po to. I, i kad se šovi svode na zafrkanciju između žirija i isključivo na to, a nema sadržaja glazbenog, meni to postane beskreno dosadno, jer ja kao kandidat recimo kad bi se prijavio na neki šov, ja bih volio dobiti profesionalni feedback od profesionalaca. To često puta izostane i to je ono što sam se ja trudio donositi u u šove u kojima sam bio mentor uh, ili član žirija. I nek se ne naljute svi, ali ovaj, mislim da sam u tome apsolutno najbolji. A eto ga. E, intuitivno slušam, e, nikad mi nije se dogodilo da, na primjer, ne znam što bi kandidatu rekao. Što često puta e, ovaj, se događalo mojim kolegama, e, nekim. E, ja sam čak sjedio, e, nek mi ne zamjera, ali evo sa ljudima u žriju koji su imali milion papirića post itova sa nekakvim rečenicama, može bitnim, koje bi mi to nezamislivo. Uh -huh. Kandidat u tebi ili izazove Ili ne izazove reakciju I kad, I kad ne izazove reakciju Glazbenu I to izazove neku rečenicu Nisam u životu došao sa na biflanom rečenicom na snimanje Znači kandidat je taj Koji meni daje šlagvort Gdje ja sam kroz emociju Kroz nekakvu svoju uh -huh. uh, Kožu, kroz neko upijanje Kroz neku intuiciju Pa onda naravno i kroz glazbeno neko znanje Hvala Bogu ovaj Sročio to što što mislim da taj kandidat u tom trenutku treba čuti, ali uvijek sam nastojao biti ovaj maksimalno uh, pošten. Pa čak i kad je trebalo malo iskritizirati, ovaj sam to učiniti na način da bude ono mm -hmm. uh, da bude odgojno, da bude da bude fair. Evo prilika da sad pogledamo kako vas drugi ocjenjuju u našoj rubrici Oho. dvogled. Uh, Andreja Ćubrić, vaši prijatelji Leo no. Mujkić, pa da vidimo na koji način oni vas gledaju. Čoveka Žaka sam upoznao prvi put u studentskom nekom centru gdje je bila postavljena scena, probna scena za pravljanje Isus Hrista Superstara. On se pojavio. Ne bi li mi spojili tu njegovu čuvenu numeru Heroda? Službeno smo se upoznali kada me je pozvao na jedan od svojih koncerata. On je bio osoba sa televizije i naravno odlično je pjevao pa sam možda mislila pa možda je umišljen ili nešto, ali kada sam ga upoznala u stvari se uspostavilo da je apsolutno normalna osoba i nekako smo kliknuli od prve. Ja sam počela pisati, njemu se moj potpis jako svidio na moju sreću, a naša suradnja je upravo sada okrunjena pobjedničkom pjesmom na Dori, Roka Blaževića, The Dream. Mi smo se skompali uh, onog trenutka kada je on mene pozvao, ne bi li oplemenio nastup za Euroviziju. Je otkrio sam taj jedan visoki estetizirani koncept njega. Onda sam tu saznao da je on u principu profesionalni frizer, dakle on je kosmato osvešten. Žak se kroz godine uh, pokazao baš jako lojalan. Kod njega se na njega uvek možeš osloniti. Što se dogodilo sa onim dijelom? <laughs> to ćemo za backup, to ćemo za backup vokala. Kad čujem ime Žak, prvo mi je... Gospodin glas. Žak je izvana kao dominantan lav, a iznutra kao medo. Izvana je kao jež, a iznutra nebodan. Divim se njegovom pogledu na glazbu i život. Njegovoj je svemogućoj jednostavnosti. Pa nije mali da bi se pravio veliki. Žak zna živcirati kada? Mena nazove nakon snimanja i kaže da se njemu ne sviđa jedna riječ koju je otpjevao i da će on doći ponovo to snimiti. Prepostavljam da Žak može živicirati, jer to sam već čuo, onda kada traži od ljudi da radi jako dobro svoj posao. Njegovo najveće glazbeno postignuće je svakako uh, nastup u Kijevu. And da, slažem se jer je užasno teško sam sa sobom otpevati nenormalno težak duet gdje menja postoraciju glasa i stil pjevanja. Pored toga, čovek sa ogromnim uspehom, što se kaže bolje od CD-a, peva ovog Heroda, ali to nije samo pesma, to je ceo habitus i sve što te čovek radi na sceni. da se rodio u Americi... To bi bio Amerikanac. Žak bi bio internacionalni Žak Hovdek. Žak bi bio, to pa, producent već sad. Već bi svoju label house da nije glazbenik, bio bi izvrstan frizer. Ali ne samo frizer, bio bi stilista, stvarno ima čovjek osjećaj za feeling. Uz to malo slobodnog vremena koji Žak ima, verujem da se trudi da potroši sa svojom porodicom. Nešto čačka po kući, boja, uređuje. Žak najviše ceni iskrenost, visoku profesionalnost. Pravdu. Ne podnosi neprofesionalizam. Ne podnosi uhljebljeni Post-jugoslovenski pristup poslu. Roko mu dođe kao lag na torti. Kao profesionalni sin. Roko mu dođe također kao neko koje je otelotvorenje, personifikacija njegovog drugog talenta, a to je da piše glazbu. Predviđam da će s pjesmom The Dream na Eurosongu biti treći. Mislim da nije bitno da je po redu, bitno je da je ušao u red. Treba postići i otići i odraditi i biti najbolja verzija sebe. Da ima čarobni štapić, učinio bi da Hrvatska od danas pa do kraja bude prva na Eurosongu. Žaku ne treba čarobni štapić. Žak ima čarobni glasić. Žak u svom filmu. Drago ja mi je što učestvujem u Taj se film zove Život i tako to. Živeti najbolje što se može na visokom nivou, a ostati jednostavan. U tom filmu glumio bi ga James Gordon. Jack Nicholson. Posljednja rečenica njegove autobiografije bila bi... I did it my way. To je moglo i bolje. <laughs> oduševljen sam. Znači, toliko sam oduševljen da, da. sve su rekli ljudi. Ali ovo bi je bilo fenomenalno. Ne podnosi uhljebljeni post-jugoslavenski uhljebnički mentalitet. <laughs> Profesionalizam se Tako stalno nekako. provlači kao nešto što ultimativno tražite od suradnika. Da. I zbog toga ste nekad i na zlu glasu. Da, da. Evo spomenula je Andreja i lava i medu. Da, ja, ja bih rekao da sam i medo i lav. Ovaj, e, zaštitnički se odnosim prema svojim suradnicima prema svom prema svom ovaj prema svojoj džungli jel tako uh -huh. kao kralj životinja lav kako štiti svoje ove, ove osobito ove koji nisu možda tako jaki a i čak i horoskopski samovan jel pa onda tu, tu ja imam te rogove koje onda, uh -huh. onda odgurnem ali uvijek reagiram doista na ovo što su rekli fenomenalno i Leo i Andreja. da na neprofesionalizam na nerad na nepravdu na, na jedan pristup e, eto, Kako ona, ćemo, lako tako ćemo. da ne volim to ne volim to kad radim e, dajem se maksimalno i to ponekad čak očekujemo od drugih možda i nerealno neke stvari ja sam u stanju kad se nešto snima e, za mene ne postoji ni možda malo sam tu preekstreman mm -hmm. ne postoji ni pauza ni kakav toalet kakva, vo, kakva čak nema ni ručka ako... Nema, Čak nema ništa. Ne, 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 to ćemo sve nadoknaditi. Znači, fokus, fokus, fokus dok nismo... Uh, evo, radili smo, ispričat ću jednu malu kratku anegdotu, baš jedno snimanje uh, upravo ovdje na televiziji, uh, jednu nedjelju. Uh, I stvarno smo, ljudi su došli, produkcija je došla, snimili smo to, nije valjalo. Ja sam na veći bio toliko nesretan i samo sam rekao svom menadžeru, mi to moramo ponoviti. Na što je on reagirao, uh, to je nemoguće, kako sad se... Sutra je ipak nazvao našu šeficu delegacije, našu Elizabet koja je evo hvala ju još jednom rekla ako je žak, ja rekao, ja to ne mogu tako pustiti. Mi, mi to možemo bolje. Uh -huh. Mi smo opet sljedeću nedjelju, na moj rođendan sasvim slučajno, bio tak, bilo je tak lijepo vrijeme, mogli smo na piknik, ali ne, mi smo opet cijelo, cijelo popodne i cijelu večer ovdje radili, snimali, probavali dok nismo to dobili savršeno. Naprosto sam ono, predan, predan i to očekujemo drugih i evo, sorry svi koji sa mnom surađujete, malo ja volim to stisnuti, ali da. rezultat je važan. Naprosto je bitno da To je fair prema publici koja, koja zapravo dolazi na te koncerte, koje sluša te pjesme, Isti. koja u tako velikom broju prati tu Euroviziju. Prema tome, to je neka naša odgovornost koja dolazimo smo mi u prime time-u u domove naših gledatelja i to je Upravo u redu. Upravo tako, ovdje smo mi Hrvatska. To je još jedan poseban moment. Znači, uh, Roko više nije Roko. Roko je Hrvatska. I mi moramo sada omogućiti sve i Roku i Hrvatskoj da zablista u, u najboljem mogućem svjetlu. Kako se Roko pripremao svih ovih dana? U Roko ima svega 19 godina, tek je navršio desettridevetnaest 19 godina, ali on je, ovaj, ja se šalim s njim, on je ovaj, rođen kao okorijeli profesionalac. On ima tu jednu nevjerojatnu energiju profesionalca. A s druge strane... I on je sam jako puno sudjelovao na ovim talent show tijekom svih je, ovih godina. Je, već šest godina se on nastupa, Je, to je svakako puno uh, čeličilo. Ja kad sam ga na zvijezdama čuo sa 18 godina, to je gotovi. Znači on je nas doslovno otpuhao. Uh, mislim da sam već na prvu na prvi dah, prvi ton uh, stisnuo jer sam osjetio da je to sada, či, se dogoditi neko čudo i dogodilo se čudo i veće nego što sam očekivao. I već tada sam ga vidio na toj velikoj eurovizijskoj pozornici, njega tako sitnog uh, sa tim uh, prekrasnim velikim glasom. Već, već tada sam pomislio da njega treba svijet čuti. Jel? Uh -huh. Tako da on nosi u sebi sve ono što, što treba, ima sve što treba imati. Ima jednu snažnu karizmu, stage presence. Privatno je vrlo običan, vrlo uh, pa možda i neprimjetan u nekom društvu uh, klinac je koji igra PlayStation, što je super, jer PlayStation je jako dobra stvar. Evo Marija Šerifović mi je rekla da je, ovaj, kad je pobjedila prije 12 godina, da je čitavo vrijeme slobodno igrala taj, uh, PlayStation I sad se rekao, rokom možeš igrati do mile volje svo slobodno vrijeme koje imaš, ovaj, između intervjua i obaveza, no. naravno, da, da se čim više centrira, da bude ovaj, nekako sačuvan, no. uh, da izađe na binu i da, i da ta njegova karizma i taj njegov glas ono zasija u punom smislu te riječi. Iza sebe ima Dream Team. Mi se stvarno svi trudimo da mu olakšamo maksimalno da on um, bude slobodan i vani i napraviti tu svoju čaroli. Upravo smo o toj čaroli neki dan razgovarali. Rekao sam mu da sva naša strategija i lobiranje i, i, i sve, sav input koji smo dali tokom mjeseci, uh, sve to je važno i bitno, ali najbitnije su te tri minute gdje on sa pravim pogledom u pravom trenutku može dopriti do ljudi na način da kažu ah, evo, mene je to pogodilo, ja sad idem digum telefon, idem glasati za ovog anđela. Evo mm -hmm. to, je to Da, da, da. Evo, malo smo popratili roka dok se tu u studijima Hrvatske televizije snimalo, pa ćemo pogledati kako su tekle pripreme. Da, mm -hmm. da, da, da. Period stvarno, onako, preko noći mi se život a da nisam bio ni svjestan. Mislio sam da sam spreman, ali ipak nisam bio tako spreman. Povratak u Split je bio veličanstven, ako mogu tako reći. Ja to dobio sam doček i od obitelji i u školi sam imao doček. Ovaj, napravili su mi svoja krila, tako dakle, da stvarno podršku od prijatelja, obitelji, profesora, kojih ovim putem svih pozdravljam, stvarno veliko imam. Bilo je teško stvarno uskladiti i obaveze i putovanje stalno u Zagreb s učenjem. Učija bi u avionu ili u busu ili u autu kako god bi putova. Prošla sam s odličnim uspjehom što je za mene ove godine stvarno eto, još jedan the dream. Neka ta tvoja ruka dođe iz tvog srca. Da. Čak i ne treba da vidimo toliki patos. Neka ima je neki, neka ima neki. Open your heart. Dolazete probe na hrt svaki dan, po par sati. Nice. E, tu nam treba jedna lepa velika promjena na war. Znaš, da se zadrži taj jedan... Oh! Vježbamo onako da to nekako cijeli taj nastup uđe u ajmo reći refleksnu radnju, to je da mi bude navika. Jako sam uzburio stvarno nema treme trenutno, mislio sam da će me do sad već početi vatati, ali zapravo imam jako, jako dobar predosjećaj, neku pozitivnu vibru. Mislim da je to stvarno prilika koju rijetko tko dobije u svom životu, tako da ćemo se potruditi tamo uživati, ostaviti srce na bini i. Nadam se da ćemo biti zadovoljni mi, a tako i publika. roko otvaraj oči. Stalno škiljiš. Kaže da ima takve oči. Open your heart. Open your heart. Tako je. Žak je stvarno šta god treba biti. Tako je, to su te oči. Oči su ogledalo duše. On može biti tata, prijatelj, brat, profesor. Ti si narator. Znači, sad pokušaj tu naratorsku facu staviti. E to, moralo bi se to sve skupa zblendati i rezultirati sa onim aha, that's what he means. mi se ta izraz, profesionalni sin sam Ja sanjam o ljubavi i ti sanjaš o ljubavi. Šta to zapravo znači? Šta zapravo to znači? To znači da smo isti. Mi smo isti na kraju dana. Veliki, mali, debeli, mršavi, crni, bijeli, bogati, siromašni. Jer jedina svrha u životu je, kaj, možeš imati milijone ako nemaš na koga potrošiti ako ne osjećaš da te neko fakat voli zbog tebe i toga kaj ti jesi ti nemaš ništa to je ono što, što je pjesnik htio reći u stvari čudno mi je zamisliti da eto prije koliko godina sam ja njega gledao kao nekog uzora i dan danas ga gledam ali mi je izgledalo nekako nedodirljivo da ću ja s njim sad biti kompa da ćemo se družiti da smo super. ti <tipi> <tipi> Za Hrvatsko! S takvim vokalom biti prijatelj, drug, super, stvarno, baš je super lik. Oh, tako je! Dobar će biti mali, ok, pobjedit Evo, vidjeli smo, uh, bile su vrlo, vrlo intenzivne pripreme. Roko yeah. je maturant, on je umeđu vremenu morao i učit. Kako je našao da. vrijeme i za upjevavanja, koreografiju, dolaske, odnose da. s medijima. Pa izazovno je bilo u svakom slučaju, ali ovaj, kao profesionalac, kao uh -huh. što sam rekao da je. Ovaj uspio je sve uz našu malu pomoć. Naravno, mislim da je prijavio da će prosjek biti 4,7. Možda to bude i malo bolje. Sad ne znam, ove završene neke ispite uh -huh. je imao, čekamo. Ali u svakom slučaju odlikaš na svim poljima. Vi uh, ste posljednjih par mjeseci igrali u komediji jednu sjajnu ulogu uh -huh. u predstavi <laughs> Isus Christ Superstar. Yeah. Uh, I ta platforma je također bila iskorištena i za spot rock ovo. O čemu se radi? Tako je, tako je. Pa tu smo izuzetno zahvalni kazalištu komedija, scenografu Ivi Knezoviću koji je u stvari dozvolio i upravi kazališta da... Evo, pomogli su nam u toliko da nismo morali graditi. Mi smo tragali za nekakvom apokalipsom. Kada sam ja ovaj, ušao na generalnu probu, samo sam ovako sam se pogledao sa, sa menadžerom rekao sam Ovo, to, to je to mislim to je to točno ono što nama treba ta fenomenalna scenografija Ive nezovića je u stvari poslužila kao kulisa tog Jeruzalema mm -hmm. a, koji u stvari je u u Jesus uči superstar koji možete pogledati još uvijek a, evo 25. A, pa ovaj mjesec i onda u šestom mjesecu još nekoliko izvedbi će biti mm -hmm. onda smo na ljetnoj pauzi i ovaj ponovo krećemo od jeseni tako da sjajan kast, sjajna predstava. Leo Mujić je isto tako koreograf u mjuziklu, tako da je to neka spona bila. Ruka ruku mije. Aha. U kreativnosti, jel tako, rekli smo da moramo nadoknađivati ove nekakve možda manjkavosti koje, koje nam fa, fale, ali ovaj, Bogu hvala, dobro je Dobre sve je ispalo lijepo. Spot je režirao Dario Lepoglavec. Uh, moj sad već stalni suradnik, a evo, budući je Roko tako odušeljen sa spotom, izgleda će biti i Roko. Mm -hmm. Pravi trenutak da pogledamo i uživamo u spotu. Ajde, baš me Evo, da. tako mladi čovjek, tako krasno pjeva, a zapravo još dijete, 18 dijete. godina. Mislim, dijete. Je li evo, može on... ste da, 19 ste napunili. Da, 19. Može li on nositi taj teret? <laughs> je li to preveliki teret za jednog tako mladog? Uh, Ogroman teret. Međutim, da on to ne može, ja nikad ne bi ovaj, tako nešto ni odlučio staviti uh, na njega uh, da ponese. A u ostalom ima, ima, nas, ima nas da, da mu pomognemo nositi ovaj teret. I stvarno ćemo učiniti sve što je moguće. Ja ovim putem evo, želim u stvari pozvati sve u Hrvatskoj i koji prate Eurosong, koji ne prate, i koji vole ovu pjesmu i koji, kojima nije draga, da uh, ostave to po strani neke osobne, ovaj, ajmo reći to tako, uh, osobne doživljaje i da budu uz Hrvatsku. Da budu uz ovog mladog dečka jer je izuzetno, izuzetno važna energija nacije. To je nešto što smo mi prije dvije godine osjetili. U Kijevu svakodnevno smo dobivali izvještaj kako u Hrvatskoj vlada jedna lijepa atmosfera, uh -huh. kako se u kafićima gledaju, kao kad se tekme gledaju, kako uh -huh. se Eurosong prati. Do, dolazile su do nas informacije da se Eurosong prati kao nekada. Uh -huh. I to nam je davalo nevjerojatnu snagu i mojim pratećim vokalima i, i, i glazbenicima i cijelom timu i meni na posjetku. Tako da izuzetno je važno da stanemo svi zajedno i za ovog mladog dečka kad stane na binu. On ima ovaj, podršku na bini uh, Endija i Dijega, naših plesača fenomenalnih, uh, koji će mu, uh, ajmo reći, isto tako pomoći okay. svojim prisustvom i, taj te cijeli nastup smo u suradnji sa Leom osmislili Stvarno ima sada jednu, jednu lijepu ovaj, uh, i režiju i, i jednu lijepu podršku u krajnjoj liniji. Tako da, ovaj, evo, ta sad nam samo još treba jedna, jedan val ono, pozitivne, prave eh, energije. energije i ljubavi iz Hrvatske. Uh, Roko nastupa u četvrtak. Koji je po redu? Kako kako, kako a, Mislim da smo deseti po redu. Deseti uh -huh. po redu. Na Dori smo bili jedanesti i stalno nas prati taj broj jedanest. Nekako smo se nadali broju jedanest. Onako prazno, vjerno, ovaj, jer kao to je anđelski broj, a Roko je pjeva kao anđeo i uh -huh. Sav kao anđeo. A onda smo rekli, a dobro, Bogu hvala, i deset je lijep broj, idemo dalje. Uh -huh. <laughs> Vidjet ćemo uh -huh. da li, da li ovaj će biti sretan. Ja iskreno vjerujem da hoće. Evo, Žak, hvala na gostovanju u emisiji s obzirom na sve silne obaveze koje imate ovih dana oko Eurosonga, pripreme Roka i cijelog tima. Svi ćemo dakle, navijati u četvrtak. Hvala puno. A evo, gledatelje, pozivam da večeras budemo uz prvu polufinalnu večer Eurosonga. Hvala još jedan put i puno sreće. cijeloj ekipi. Hvala vam na pozivu. Ekipi. Bilo mi je zadovoljstvo. Najljepši pozdrav svim gledateljima. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš večerašnji gost bio je glazbenik i pjevač Jack Houdek. Budite s ponovno u utorak u isto vrijeme.